Pozdrav svima i dobrodošli u prvi Minecraft tutorial. U današnjem tutorialu ću vam pokazati kako da napravite spravu za pucanje u Minecraftu. Za početak, sve što vam je potrebno je crveni kamen, strela ili grudve, zavisi s čim ćete puniti ovo ovdje. Potrebno vam je dugme i u principu još ovaj streljač ili ovo što će ispaljivati. Sad vidite kako radi ovo. To možete staviti na primjer na ulaz od kuće i gađate za životinje ili šta želite. Sad ću vam ja pokazati kako ćete to napraviti. Ovdje napravit ću zid. Samo da malo smanjim Minecraft. Se neće previše. I stavit ćemo sada 3 streljača odvojeno po jednu kocku. Sad izbušite ovako po 2 kocke. I sad bušte gdje vam stoji streljač. Meni je ovdje. Sad uzmite kamen. I ovdje ga možete sve fino spojiti. Sad uzmite redstone. Povežite sve ovako. I ovdje napravite kao neki izlaz. I stavite dugove. Kao što vidite, sad ščijede ovdje škljaca. Sad ćemo napuniti ove mašine. Znači, samo prebacite gore. Možete strele, možete grudve, zaši šta želite. I sad kad povučete ovdje, ono će ispaliti. Možda sad vidite, ali ako ne vidite, naćemo otprilike mjesto gdje bi se trebalo te strijele zabaviti. Evo i kažete da su. Sad, možete još uzeti staklo i ovo ovdje obložiti, ako na primjer s nekim prijateljem ratujete, tako da vam ne može ništa uraditi. A vi slobodno gledate šta ima. I za današnji klip to bilo to. Ako vam se svidio, lajkujte, šerujte i subscribeujte. Ćao!